hvala svima što ste došli danas na polaganje vijenca ispred Ministarstva gospodarstva, ali vidimo ispred ostalih ministarstava koji se ovdje nalaze. Nažalost, 30 godina se nikakve ključne reforme u Hrvatskoj državi ne događaju. 30 godina neke udruge, komore, prisilne kao HGK i kog šute. 30 godina ljudi zapravo pokušavaju naći drugu destinaciju, odlaze iz najljepše države na svijetu. I krajnje vrijeme da se organiziramo, krajnje vrijeme da se počnu provoditi ključne reforme, krajnje vrijeme da one postanu tema. Ključna tema svakoga ministra gospodarstva, ali i svakog ministra u hrvatskoj vladi, na koncu konca naše premijere. Mi tražimo njih da se potaknu, da počnu tome, ako ne pričati, počnu doista i djelovati na koncu konca. Krajnje vrijeme, gospodine. Krajnje vrijeme. Thank you.